Evo informacije iz Lidla. Posljednji put su dobili u subotu. Prošlu subotu. Sve što je stiglo prodate odmah od kilograma 90 dinara. Nema ograničenja i možete zamisliti kako je. Eto, čuli ste. Dakle, Marmil odavno, S odavno, Gomex kad stigle, Maxi ponedjeljak, sreda, petak, a Roda čini mi se utorak i četvrtak. Ima to u snimcima. Eto, to je to. 14 časova.